Pozdrav svima, dobrodošli u drugu epizodu Uki podcasta. Posebna mi je čast i zadovoljstvo što večeras imamo jednog posebnog gosta, mladog poduzetnika Matiju Kopića, koji je evo i Osječanin, nije baš rodom iz Osječanina, ali Osječanin. Vrlo uspješan poduzetnik iz aktivnog IT sektora koji nam mnogo toga ima reći i o svom poslu i o vjeri i o ostalim stvarima koje će sigurno zanimati naše gledatelje. Dobra večer, dobrodošli. Hvala što ste se tako spremno odazvao i stigao u ovaj naš mali improvizirani studio. Kako ti se čini? Lijepo vam je ovdje. Da, nikad nisam bio ovdje u ovom podrumu, ali baš je lijep. Da. Lijep podrum. Lijep podrum, dobro, može i podrum biti lijep. Evo, kad smo dogovarali što bismo i kako bismo, onda smo tako razmišljali da složimo ovaj razgovor kroz jedan set poslovno, vjerskih pa i svjetonazorskih pitanja. Pa možemo krenuti prvo od ovog poslovnog dijela. Mislim da će to ljude zanimati. Svi vole čuti priču o uspjehu. Pa evo, da čujemo tu priču. Kako je krenula motivacija? Zapravo, što je pokrenulo taj projekt, kažem, vrlo zahtjevan i koji je naišao tako dobar odaziv? Da. Pa evo, još jednom dobra večer vama. Hvaljen Isus i Marija svima koji nas gledaju i slušaju. Krenuli ste sa jednom riječju koju ne volim u stvari. Da, zato sam je krenula. Da. Uspjeh. Moramo krenuti s provokacijom, inače ne bi bilo zanimljivo. Da, uspjeh je relativan pojam, to je dosta ovako riječ koju olako koristimo. Ali u poslovnom svijetu, znači mi ljudi koji djelujemo na tržištu, vani koji se borimo na slobodnom tržištu, evo, nastojimo svoje ideje, svoje poduzetničke projekte provesti u djelo, nastojimo ih oživotvoriti, nastojimo nekakvu ideju dovesti na lice zemlje. Često volim reći da mi poduzetnici vidimo neke lude stvari koje možda drugi ljudi ne vide. Neki drugi ljudi vide neke druge stvari. A evo, mi vidimo nekakve lude poduzetničke stvari i za mene je poduzetništvo onda građenje mostova do te neke budućnosti koja postoji u tvojoj glavi i ljudi misle da nisi normalan, da si možda malo zabrio, da možda malo pretjeruješ, da si prenaporan, preagresivan ili preambiciozan. Ali u stvari u mojoj glavi, i vjerujem da je to tako u glavama brojnih poduzetnika, mi pokušavamo složiti kockice, cigle toga mosta do nekakve slike budućnosti koja nam je u glavi. I vjerujem da to naš Gospodin koristi u stvari. Da koristi nas kao što u nekim drugim segmentima društva i crkve koristi ljude za sprovođenje u djelo nekih drugih ideja, nekih drugih projekata. Da. Drago mi što si reagirao na ovu riječ provokacije, uspjeh, namjerno sam upotrijebila, jer je, naravno, svjesni smo toga da je idolopoklonstvo zapravo uspjeh. Uspjeh je nekakva idealna zbilja koju ljudi teže, vjerojatno i ne znajući što ona u stvari podrazumijeva, nego gledajući druge pa misleći da je i tako. Međutim, ipak možemo reći, dakle, da taj uspjeh je relativan, kao što si rekao. Uspjeh nije zadan i moramo ga najprije cilj osmisliti da bismo znali što je uspjeh. Ali mislim da ovaj tvoj posao jako dobro razbija stereotipe o uspjehu i to evo upravo na ovom području robotike, umjetne inteligencije i tako dalje. Da se mi još teško oslobađamo stereotipa da je katoličanstvo ili vjera nešto što podrazumijeva jedan pasivan, recimo, odnos prema svijetu, možda kontemplativan i ovakav ili onakav, ali obično se to stereotipno veže uz protestantsku, čak bi to tako rekla, kao protestantska etika, ona je progresivna i tako dalje. Mislim da je to svakako stereotip. Vjerojatno ćeš sad u tom smjeru i ti nastaviti na ovo što govorim, i nigdje ne piše u Evanđelju da mi trebamo biti, da trebamo zakopati svoje talente, dapače, potpuno obrnuto. I evo,
Nastavi sad. Da. Dakle, uspjeh nije zabranjena, uspjeh zapravo uopće nije zabranjena tema. Čak i ovim nekim ovosvjetovnim okvirima, jel? Uspjeh nije zabranjen, jel? Apsolutno, gledajte, bilo da se radi o našem duhovnom putu ili poslovnom, nekakvom životnom, obiteljskom putu, sasvim je razumno i ja mislim i prirodno da svatko od nas ima određene ciljeve, da ima određene stremnje, da stremi prema nečemu, poseže prema nečemu, ali kak sam evo već gotovo 10 godina u nekakvoj vrsti poduzetništva, počinjem polagano razumijevati da pomalo, evo, dolaze mi nekakve onako ideje o tome da je put u stvari važan. Aha. Put je važan, ne cilj kao takav. Put je važan jer gledajte, na putu se događaju stvari. Na putu upoznaješ ljude. Na putu doživljavaš prepreke zbog kojih se moraš ispružiti. Da. Pa se moraš vratiti u svoje gnijezdo. Pa nekad i moraš promisliti, moraš kleknut leć, pas na pod. Sve se to događa na putu i često ja osobno to u svom svakodnevici, toliko imam taj cilj poslovni, recimo, konkretno u svom životu, toliko mi je taj cilj pred očima, toliko sam grčevito fokusiran da nekakvu poslovni, zadatak izvedem i zaboravim uživati u putu, zaboravim biti oprezan za trenutak u kojem se nalazim. Zaboravim jednostavno na ljepotu tog trenutka, na ljepotu čovjeka, na toplinu moje žene koja me čeka dok ja odradim svoj posao. Na osmijeh moje curice koja jedva čeka da joj dođem doma. Dakle, stvarno je važno uživati ili barem biti oprezan, osjetljiv na put, a ne samo grčevito pokušati preko svih mogućih sredstava doći do cilja. I gledajte, poduzetništvo je jedna vrsta kreativnosti, kao što naši umjetnici, moja žena je umjetnički tip, kao i moj šogor isto. To su... Da malo i ove humaniste dignemo, ali ne samo ove informacije. To su umjetnički tipovi duše koje ja isto nekad ne razumijem. Imaju svoj jedan kreativni svijet u kojem se dobro osjećaju, u kojem se snalaze. I te klice, stvaranja je očito gospodin posijao pomiješao nas. Što je dobro da nas pomiješa, apsolutno, da surađujemo, da učimo jedni od drugih, da nekako onda zajedno formiramo to stvorenje na sliku Božju. Sad mi je palo na pamet ova firma, zapravo tvrtka, ova druga, Gideon, onak malo sam razmišljala, to je vrlo neobičan naziv, on ima nekakvu snagu, ali kad malo razmislimo to, on je upravo imao ovaj element kojemu se sad govori upozorenja. Ja njega tako čitam, Gideon je upravo u znaku upozorenja. Kad misliš da si najsnažniji ili da si blizu ostvarenja cilja, tad ti se može dogoditi da apsolutno sve izgubiš. Znači, on ima tu, taj Gideon ima element neuspjeha, vrlo radikalnog neuspjeha na kraju, jeli? U konačnici. Da, u konačnici je na kraju, ali mislim, sve se na kraju se podnosi račun. Tako da, čudno mi je, kako uopće taj naziv, ja vjerujem da si kak je došla inspiracija, je li to preuzeto ili je bila invencija? Ne, inspiracija je konkretno i vrlo izravno iz priče koju ste spomenuli. Meni je to ime na neki način inspiracija i budući da je priča o Gideonu u konačnici jedna priča o kvaliteti iznad kvantitete, tako je počela njegova priča, a u konačnici mi je to upozorenje svaki dan. Tako da, vrlo često mi zvoni to upozorenje, pogotovo kad pričam recimo na tjednoj bazi, ja ne znam koliko puta ispričam priču o Gideonu. Ozbiljno? Da, svojim kupcima, nekakvim investitorima, ljudi me stalno pitaju pa ko je Gideon? Zašto Gideon? I to mi je stvarno jedan dobra metoda, dobra fora da tu priču ispričam, da ljude Što se dogodilo kada je izgubio? Tako je.
kad je izgubio vezu. Da ljudi razumiju evo i nekakvu moju internu motivaciju za ono što radim. Da, svaka čast, kažem. Prilika da posvjedočiš gospodina ovoga, čiji si, kakav si. Da. Tako da, vrlo zanimljiv alat za djelovanje u ovom svijetu. Lijepo. Evo, već su se teme ispreplele, vidjelo se da i posao, odnosno da vjera nikako nije privatna stvar, kako bi se to htjelo reći. Da vjera, ako je integralni dio osobnosti, a jest, ona apsolutno prolazi u sve. Ali ne možemo isključiti vjeru iz poslovnog svijeta, iz svakodnevice i iz najintimnijih i najozbiljnijih planova. Dakle, taj odnos vjere i poslovnog svijeta, ili posebice evo već možemo ići na ovu žarišnu temu koja je meni najzanimljivija. Kako onda tu pomiriti vjeru i ideju umjetne inteligencije? Evo, recimo najprovokativnija možda bi bila tema čovjeka kao slike Božje, ali kako sad robotiku uklopiti u tu priču? Da, zanima me jako dobra tema, mislim ja se često sa njom susrećemo. Pa gledajte, prije svega možda je važno svima koji nas gledaju i slušaju pojasniti određene temeljne pojmove i objasniti malo samu prirodu te discipline kojom se bavimo. Tako. Znači ono čime se mi bavimo u našoj organizaciji je razvoj i proizvodnja robota za transport teških tereta. Znači to su skladišni roboti, recimo to tako, koji u ovome svijetu koji u stvari jako trpi zbog nedostatka radne snage, ljudi koji u stvari ne žele u zapadnom svijetu raditi u skladištima. Recimo konkretno naši kupci vam u svakome trenutku imaju vjerojatno 30, 40, 50% viličarista koji bi mogli zaposliti, ne mogu ih naći na tržištu. U tome trenutku dolazi stroj. On dolazi kao alat čovjeku, on dolazi kao ispomoć čovjeku, kao što je prije 100 godina došao traktor, kao što je prije par tisuća godina konj nam počeo pomagati da uzoremo zemlju. Isto tako, danas nešto pametniji i nešto sposobniji strojevi su ovdje na usluzi čovjeku, da čovjek bude uspješniji, da čovjeku bude lakše, da čovjek bude zdraviji, da čovjek ne mora raditi opasne, teške, prljave poslove. Znači, mi kao civilizacija se duboko oslanjamo na tehnologiju. Moramo to posvijestiti, prihvatiti to u stvari, to je realnost. Možemo si lagati ili ne, ali to je istina. Sad, da li se vama sviđa da se vozite u autima svaki dan, možda vam se ne sviđa jer evo ne sviđaju vam se ti strojevi koji se zovu auti, ali to je naša stvarnost, razumijete? Znači, tehnološki napredak je jedna konstanta ljudske civilizacije, posebno u proteklih 200 godina. Nešto malo više. Pa i u prapovijesti možemo vidjeti promjene, od kamenog do željeznog doba, da je to radikalno... Čovjek si je tražio način da si olakša posao. I ovi nove metode, nove vrste strojeva, alata koje mi recimo proizvodimo, nisu ništa drugo nego ekstenzija i nastavak te težnje da si ljudi olakšaju posao. Ja gledam recimo te strojeve koje mi proizvodimo doslovce kao alate. I na taj način to i prodajemo svojim kupcima. Na taj način te strojeve i uvodimo u rad. Zato što u konačnici kad naši robotići se počnu voziti po nekom skladištu ili nekoj tvornici, oni rade zajedno sa čovjekom. Dakle, oni surađuju zajedno sa čovjekom. Ja sam vam gledao vozače viličara koji su preko noći se pretvorili u operatere robotske flote. To je uzbudljivo. Ti ljudi su jedva to dočekali. Da, oni upravljaju sustavom. Oni upravljaju, razumijete, oni jako dobro razumiju te procese transporta materijala u skladištima, oni su savršeni upravitelji takvog stroja. Ali s druge strane, izuzimaju se od opasnog, teškog posla, fokusiraju se na poslove gdje je čovjek stvarno nezamjenjiv, gdje je dobar. To je njegov umni, misaoni rad. Poslovi manipulacije rukama gdje je čovjek i dalje nezamjenjiv u mnogobrojnim poslovima. Znači čovjek se fokusira na ono u čemu je najbolji, nezamjenjiv, dok sve poslove koje može automatizirati prepušta stroju. I
to jednostavno nije, ja mislim barem da nije nešto novo. Znači, ne mislim da radimo nešto novo, možda radimo nekakvu novu generaciju jednog procesa koji se kontinuirano odvija već tisućama godina. Što se tiče same umjetne inteligencije, opet je važno demistificirati taj pojam. Jer ljudi prečesto olako koriste taj termin i misle da je to nekakva kolektivna svijest strojeva koja će nas poput nekih filmskih neprijateljski raspoložena po mogućnosti. Da, jednog dana porobit kao ljudsku rasu. Pa dobro, nije to baš nemoguće. Nije nemoguće, ali vjerujte mi da je jako, jako daleko, ako ikad bude moguće. Umjetna inteligencija prije svega opet u kontekstu onoga šta mi radimo, jednostavno jedna metoda razvoja takvih proizvoda, metoda razvoja takvih strojeva koja omogućuje da se određeni razvojni procesi smanje, da sam stroj može određene zadatke obaviti samostalno, malo brže, malo više, međutim tu se ne radi o nikakvoj svijesti stroja, ne radi se o nikakvoj inteligenciji. Da, svijest je ono što nas muči, da. Na način na koji mi percipiramo inteligenciju ili svijest. Da, ograničeno. Algoritam je... To je algoritam koji, recimo, ja daću vam primjer. Imamo ovdje ovu krasnu šalicu koja promovira vašu udrugu. Da, ok. Znači, mi ako stroju kažemo, gledaj, to ti je šalica. I ako mu damo 100 slika, recimo, na koje su šalice, postoji šansa da ćemo ga naučiti da na 101. on prepozna šalicu. Ali on ne razumije kontekst šalice. Ne razumije kontekst da se iz šalice pije. Dakle, ta se informacija može koristiti da bi sustav mogao određene poslove odraditi malo prije. Recimo u našem slučaju mi koristimo tu tehnologiju da naučimo stroj da prepozna nekakvu prepreku na putu, da ju zaobiđe, a da ne pregazi tamo nekakav karton koji stoji na podu. Tako da, to su alati opet koji nam pomažu da automatiziramo određene radne procese koji danas i onako trpe zbog manjka radne snage, zbog toga što su jako opasni, nepredvidivi za čovjeka i jednostavno moramo naći načina kako da doskočimo tome problemu. Ono što je isto jako važno da ljudi razumiju. Baš ste me utješili, moram reći. Moram priznati da ste me razvedrili. Jer mi u humanistici malo drugčije o tome razmišljamo. Mi imamo neke teorije transhumanističke, posthumanističke i tako. I onda se malo poplašimo. A mislim, dobro, to je sad neka filozofija. Transhumanizam ima neku drugu priču, on još nekako, ali posthumanizam ima malo zabrinjavajuću ideju ili ideal post-čovjeka, nad čovjeka o kojem je govorio još Nietzsche. Super čovjeka, da. Super čovjeka gdje se ne koriste tehnologije u smislu alata, ovo izgleda jako lijepo instrumentalno, nego upravo kao put nadilaženja čovjeka, ali po opovrgavanja... Besmrtnosti. Naravno, sad imamo ovu ideju besmrtnosti, jer ako nikako drugčije, ono se barem zamrznuti na neko vrijeme, pa pričekati nekih 100 godina. Naši roboti prevoze palete. Da, hvala Bogu, mi imamo druge resurse za ideju besmrtnosti, mislim, odnosno za ideju vječnosti, nama ne treba zamrzavanje, pa onda imamo drugčiji pogled na ideju smrtnosti. Ali posthumanisti i transhumanisti se s tim ne mogu pomiriti, jer sve nekako ide, ali onda ta ideja smrti znači kraj. Ta futuristička priča ne prihvaća kraj. No ovo što sam sad čula, ovo djeluje mi vrlo... Da, možda u nekim elementima previše simplificiram, pojednostavljujem stvari. Ne, nije, ali da, razumijem. Ali evo, znači čovjek... Tehnologija u službi čovjeka, tehnologija u službi i alat. Tehnologija je neutralna stvar. Sama po sebi, ali svaka je tehnologija sama po sebi neutralna. Novac je neutralna stvar. Naravno, sve, da. Dakle, pitanje je kako ćemo... Nuklearna energija je samo po sebi neutralna stvar. Pitanje je kako ćemo se postaviti prema... Evo, ovi digitalni mediji koji sad govorimo, isto ljudi ih znaju demonizirati, ali oni su isto sami po sebi neutralni. Mi možemo sad razgovarati o ovako nekim temama, a možemo i sijati različite teme zla, to je u našim rukama.
No dobro, ovo je sad da jednu optimističnu vizuru na ideju strojeva. Idemo se vratiti mi vjeri, ili prije nego što se vratimo, htjela sam pročitati jedan kratki ulomak iz poslanice Diognetu iz prve polovice 2. stoljeća. Meni je bilo zanimljivo, ne znam, si ti vjerojatno si već negdje sreo i čuo, zato što mislim da je jako aktualna i danas, opet razvoje neke stereotipe, što sad ti vjernici, što oni žele u ovom svijetu. Što su naporni. Da, što su naporni. Evo, pa ćemo se podsjetiti. Kršćani se ne razlikuju od ostalih ljudi ni područjem gdje stanuju, ni jezikom, ni odjećom. Ne žive u svojim vlastitim gradovima, ne služe se nekim neobičnim jezikom, ne provode neki neobičan život. Njihovo učenje nije izumljeno umovanjem i brigom domišljatih ljudi, niti su za razliku od drugih pobornici kakvog filozofskog sustava. Stanuju u grčkim i barbarskim gradovima, kako se već komu dogodi, i prihvaćaju svuda domaće običaje u odijevanju, hrani i uopće načinu življenja. Ali pritom očituju divno i, kako svi složno priznaju, nevjerojatno ponašanje. Žene se kao i ostali začinju djecu, ali ne odbacuju začeto, pokoravaju se izglasanim zakonima, a načinom svoga života nadvisuju zakone. Što hoće reći meni ovdje, dakle, podcrtano, žive normalno. Drugim riječima, žive normalno. Odjevaju se kao što se drugi da odjevaju. Nemaju nikakve posebne protokole, ne žive u posebnim prostorima, čak ih ni zakoni na neki poseban način ne štite. Isto tako ovdje se vidi da su kršćani zapravo lojalni gdje god se nalaze. Oni su prilično lojalni vlasti, ali nemaju potrebu za nekim, revoluciju. Po svaku cijenu bi trebalo izbjeći, jer kršćanstvo poznaje revoluciju iznutra. Revolucija iznutra, to je ono što je bitno. Svaki vid revolucije zvana znamo kako završi. I ima ovdje ova ideja odnosa prema zakonima, isto zanimljiva, gdje mi danas isto susrećemo sa zakonima koji u mnogim aspektima nisu u skladu s našim vjerskim načelima. Ali ovdje lijepo piše da je ideja da načinom života mi zapravo nadvisujemo te zakone. Pa evo, kakvo je tvoje razmišljanje upravo taj odnos u ovom poslovnom svijetu? Jel tebe gledaju malo kao čudaka, isto očekuju da negdje u nekom trenutku levitiraš ili da u nekom trenutku pokažeš svojstvo bilokacije ili već što? Kad prepoznaju, dobro, ne piše na čelu, ali nekako to ljudi prepoznaju, vrlo brzo prepoznaju to, pa kako se ponašaju ljudi prema tebi u poslovnom svijetu kad prepoznaju da si ti vjernik i da tu svoju vjeru doživljavaš ozbiljno? Pa ja bih rekao da ih to intrigira. Znate, evo, ako mogu sažeti ta iskustva iz više godina svjedočenja Gospodina ili vrlo otvorenoga govorenja o vjeri. Mislim, nije sada ja svima govorim, ne znam ja čemu, vidim, procjenjujem situacije i gledam, puno puta ništa ne kažem jer procjenim da jednostavno da nema smisla, nije ni vrijeme ni mjesto za to, ali obično to ljude intrigira, zato što, gledajte, svijet iz kojega ja dolazim, svijet visoke tehnologije, svijet inženjera, znanstvenika, to je onako u jednoj, ja bih rekao, velikoj mjeri jedan vrlo liberalan svijet. Znači, to je svijet liberalnih svjetonazora, svijet slobode i obrane svih vrsta sloboda. To je svijet budućnosti. Dakle, ti ljudi često, ne kažem to ja isključivo ili uopće ne mislim na svoje zaposlenike, gledam generalno na svijet, kontekst kojem jesam. To je jedna debela većina ljudi ili mentaliteta s kojima se ja susrećem. Znači, to su ljudi koji u stvari slabo poznaju Boga ili ga nisu upoznali uopće. I u tome kontekstu oni se nekad, kad susretnu osobu poput mene, iznenade, jer možda su po prvi put takvu osobu i susreli. Što je super stvar. Dakle, to je, gledajte, ja sam nekima od njih možda poslan, možda su po prvi puta čuli nešto o evanđelju od mene.
nešto ozbiljno. Možda su po prvi puta susreli svoga ravnopravnog sugovornika koji može pričati i o tehnologiji, i o programiranju, i o znanstvenoj fantastici koju pokušavamo napraviti u svojim laboratorijima, a usput im pričam i o Isusu Kristu koji me inspirira, koji me vodi na tome putu. I to je to je svjetlo svijeta koje ljudi doživljavaju. To je svjetlo koje njima treba. To ne znači da će oni automatski prihvatiti moje ideje. Posijano. Ali ja razumijem te ljude, ja pratim te ljude. Ti ljudi neki od njih mi se vraćaju. Imaju pitanja, pa uz nekoliko piva ili malo previše piva me pitaju, daj mi pričaj o Duhu Svetom. Ja želim znat ko je taj Duh Sveti. Onda ti konačno nađeš sugovornika, netko tko hoćete slušati, jel? Tako je. Da. Znači, evo, imam puno anegdota koje su me dovele da svjedočim o osobi Duha Svetoga, o dijelu na križu koje je naš Gospodin odradio za nas, da to govorim ljudima koji su ateisti, koji su muslimani, koji su izvan svih kršćanskih nekakvih krugova djelovanja, iznad svih ili iza svih nekih prostora gdje crkva djeluje u ovom trenutku. I trebamo razmišljati o takvim ljudima. Meni su ti ljudi često na pameti, sjećam se u molitvama. Nekad mi se uopće ne da komunicirati s tim ljudima. Znate, toliko sam nekad zaposlen i onda mi usred tog posla mi upadne neki takav tip. Nemoj me, ajde, pusti me, ne da mi se sad svjedočiti, ne da mi se o tome pričati i onda me gospodin me ošamari, hej, imaš posao tu za odraditi, trebaš posvjedočiti, recimo nešto, utješi ga malo. Da. I puno puta sam doživio da sam im čudan, ali da sam čudan na jedan autentičan način. Ti ljudi cijene autentičnost, oni cijene neku, kad vide da je neko istinit u onome tko jest. I to prepoznaje, to ljude privlači. To ljude jako privlači. I evo, nadam se i ovako javno, nadam se da neću biti preglasan, da mi Gospodin zapamti ovo, ali evo, nadam se da će mi još takvih ljudi poslati, da ću imati prilike sa takvim ljudima nastaviti pričati, jer evo, ovaj svijet treba Krista. Da. Ovo je evangelizacija, tek toliko da se zna. To što činimo je zapravo evangelizacija. Apsolutno. Da. Ne treba nikakav poseban program, kao što vidimo iz ovog tvog primjera. Nikakav poseban program, protokol, ne treba nikakvo povjerenstvo gdje će osmisliti nikakvo nadziranja, nema kateheze, nego ljudi dolaze jer vide, jer osjete. Nekad uspiju, kažem. Da, mislim u različitim situacijama, sad nismo kategorizirali u kojim sve situacijama. Ali dobro, ja moram priznati da taj oblik svjedočenja podrazumijeva i hrabrost. Ne može toliko, je i hrabrost, ali i nekakvu snagu. To je možda ova snaga iznutra vjere koja otvara nam i um, i srce, i riječi, pa pronalazimo i riječi, i ljude, i tako se stvari događaju. Tako je. Da. Pa kad smo već ovako na ovim lijepim temama, možda da nam ukratko, kako si ti upoznao ili kad se dogodio taj susret? Pretpostavljam da nije neko spektakularno bilo pavlovskog tipa, ili možda je, ali kako je bilo to? Bilo je zanimljivo. Mislim, uvijek mi je vjera bila, ja bih rekao, važna i obiteljski. Odrastao sam u jednoj sredini i u obitelji koja mi je usadila vjeru i na tome sam zahvalan svojim roditeljima u svojoj sredini u Viljevu gdje sam odrastao. Onda sam krenuo u određenom periodu svoga života u glazbenu školu, pa sam neko vrijeme i služio u crkvi kao orguljaš. Znači, bio sam angažiran u pjevačkom zboru i u orguljanju u toj crkvi. I onda sam otišao na faks u Varaždin, tamo sam završio informatiku na FOI-u u Varaždinu i možda sam se na neki način jednostavno odmaknuo od
crkve. Mislim, nije da sam se odmaknuo fizički, išao sam ja na mise redovito, ali kad se sjećam tih godina, jednostavno mi je puno više stvari drugih bilo na pameti. I nakon toga je došao posao, osnutak prve firme koji me potpuno konzumirao kroz nekoliko sljedećih godina i stvarno ne mogu reći da sam bio blizu Gospodinu u to vrijeme. I onda sam upoznao svoju ženu koja je znači iz Donjeg Miholjca, a ja sam iz Viljeva. Daleko ste si bili. Da, ali upoznao sam i u Osijeku, nevjerojatno, ali evo. I ona me jednom prilikom nagovorila da odemo na jednu duhovnu obnovu. Odnosno, to je na neki način bio trik. Navukla me da ju odvezem na tu duhovnu obnovu, nju i njezinu sestru. I kad sam već bio tamo, onda sam ja s njima ušao na tu duhovnu obnovu. Radilo se o seminaru Vatra u organizaciji Doma molitve u Slavonskom Brodu. Tamo je bio propovijedao jedan njemački teolog, doktor teologije, Johannes Hartl, osnivač Doma molitve u Augsburgu. I to je bio moj prvi susret sa karizmatskom stvarnošću. Kad sam ušao u tu sobu, u tu dvoranu, ja sam mislio da sam ušao u cirkus. To je izgledalo dosta kaotično. Znači, nisam znao da li se tu radi o svatovima ili o nekoj duhovnoj obnovi. Ali bilo je, znači, vidio sam puno djece, mladih i starih u jednom zanosu. I to mi je bilo čudno, ali sam bio tamo, sjedio sam i u jednom trenutku je taj propovjednik dr. Hartl pozvao ljude u toj dvorani da predaju svoj život Gospodinu. Ako nisu to već napravili do sada. I ja ne znam zašto, ali ja sam bio jedan od tih. Ja sam bio jedan od tih. I tamo sam doživio nešto. Nisam u tome trenutku znao što i kako se to zove, ali evo, vjerujem da me Gospodin dotaknuo, da me pozvao ponovno da mu budem blizu, da je preobrazio moje srce, da je dotaknuo moje srce, da me pozvao na obraćenje. Vjerujem da je Duh Sveti to proizveo te večeri u meni. Evo, nisam znao ništa o tome u tom trenutku, stvarno nisam bio upoznat sa tom stvarnošću. Sjećam se, vozili smo se doma za Osijek i moja žena i njezina sestra su se smijale u autu zbog toga što se dogodilo meni, a ja nisam mogao riječi izustiti. Nisam mogao pričati te večeri. I tu je počeo nekako taj moj polagani put povratka Gospodinu. Evo, te večeri. Dakle, nije bilo pavlovski, ali... Nisi pao, ali zapravo s konja, ali skoro. Bilo je, sjećam se toga dana, sjećam se te jedne prekretnice koja mi se dogodila. Mislim, moja žena mi je u tome pomogla jako, jer je ona to doživjela prije mene. I ona je meni pričala o tome, ali evo, očito je da je taj neki trenutak, taj dan bio potreban da se nešto u meni okrene natrag prema... Taj obrat metanoja, o čemu govori. Ali je onda, nakon tog jednog pokreta ili obrata, trebalo to i održavati. Ništa se nije dogodilo odjedanput pa stalo, nego je zapravo to proces vjerojatno. Ali pitanje je kako održavati kondiciju, da to tako se izrazimo tehničkim rječnikom ili metaforom, kako hraniti vjeru. Jer to je, više puta si ovdje, to mi je bilo zanimljivo mi izdvojiti da se više puta spomenuo riječ stvarnost. Ljudi kad onako gledaju sa strane, misle, ovi fantaziraju nekako kao da je to u svijetu ideja. Ne razumiju da je duhovna stvarnost također stvarnost i da je ona doista realna stvarnost, a ne nikakva imaginarna stvarnost. Znači, to je stvarnost i treba ih hraniti, jel? Ona jednostavno zahtjeva. To je naravna stvarnost i razumnim ljudima je... Ali iskustvo.
Apsolutno. Dakle, apsolutno iskustvo. To je... Koje možeš doživjeti, da. apsolutno. Ja mislim da je ja se smatram... Iskustvena stvarnost. Iskustvena stvarnost. Tako je, nešto što možeš doživjeti, opipat. U duhu, čak i fizički u određenim trenucima. Znači, mislim da je meni kao jednom razumnom čovjeku koji se možda previše oslanjam na razum, meni je bilo teško prihvatiti određene nadnaravne stvarnosti dok nisam jednostavno si posvijestio da je da smo u našoj crkvi okruženi sa mnoštvom nadnaravnih stvari. Znači, naša vjera se temelji na nevjerojatnim stvarima. Na liturgiji samo da krene. Tako je. Gledajte Euharistijskog Isusa, pa mislim, ne treba ti čudo to je zapravo vrhunac mistike, ili kako kažu mističko. To je početak i svršetak svih čuda koje meni trebaju. Euharistijski Gospodin koji je živ i prisutan ovdje sa nama. I zašto brojne kršćanske skupine, denominacije smatraju da smo mi katolici ludi? Pa baš zbog toga, recimo, zbog stvarne prisutnosti. Nevjerojatno. Gledajte, to je stvarnost koja pokreće naš život. To je hrana za nas dostupna svakoga dana. Euharistijski Gospodin. I ako nismo spremni to razumjeti, to trebamo svojim razumom prihvatiti. Tako je. To je razumno pristajanje na jednu čudesnu Gospodnju prisutnost među nama. On je obećao da će biti sa nama svaki dan, uvijek do svršetka vremena. Pa imali većeg čuda, imali većeg zadovoljstva, veće privilegije i veće časti za nas kršćane, za nas katolike. Imali, ja ne vidim veću. Od časti, privilegije da ga susretnem svaki dan u riječi i u tijelu koje primamo. Tako da, posvijestimo si razumom da smo okruženi čudima, da je naša crkva, da je tradicija naše crkva satkana na čudima, da je polog naše vjere protkan čudesima. Ne trebaju nam nadnaravni, svakodnevni znakovi izvanredne Božje prisutnosti među nama u smislu nekakvih ludih pojava. Pa čak niti iskustvo, osjećajnost kao nešto što bismo trebali neke površinske osjećaje hraniti ovim ili... Ja volim osjećaje. Naravno, ne treba ih ignorirati, ali ne stavljati u prvi plan kao nešto. Osjećaji su dio nas. Zašto ne se rasplakat nekad kad trebamo plakat pred Gospodinom jer mi se čupo kosu jer me ljudi sekiraju. Ok, takav mi je dan. Da. Ili mojoj ženi je takav neka dan sa mnom. A ok, šta da joj ja radim? Ne, baš lijepo. Baš si lijepo, Matija, govori. Ja vjerujem da se osjeti preko ovog medija da to je jedna posebno okruženje, poseban duh kojeg progovara. Dobro, koliko smo još, imamo još nekoliko minutica da ne pretjeramo. Imamo, pa evo, već si djelomice odgovorio na ta pitanja, ali svejedno bi me to zanimalo. Što je to, što je lijepo u vjeri, to smo čuli, a što je to teško u vjeri? Samo sve. Ima li mjesta da ne budemo preidealistički? To je stvarnost, koja ima neke svoje zahtjeve. Put je težak, ali evo, to je put nas kršćana na ovoj zemlji. Na ovoj u ovom palom svijetu. Pavao kaže poslanici Filipljanima, gledajte ljudi, meni je živjeti Krista, umrijeti dobitak. Ima li boljeg sažetka našega postojanja, prolaznog postojanja ovdje, na licu ove zemlje? Ja mislim da nema. Baš me u zadnje vrijeme, u zadnjih par mjeseci, godinu dana ta Pavlova riječ onako drži budnim, podsjeća me da teškoće ili vrste teškoća ili razinu teškoća koje ja prolazim u svom poslovnom ili privatnom životu, da je to nešto što je predviđeno. Da ne može bez toga.
Znači da ne može, da ne ide bez toga, da je opet, ću se vratiti na početak, da je put važan, da u iskustvima koja doživljavamo na putu mi rastemo. Pavao kad je to izrekao je to u kontekstu te teškoća i teških životnih patnji i kušnji kroz koje je prolazio. I svejedno je rekao radujte se, je li? Svejedno je rekao, radujte se, uvijek se radujte. Da. I onda je rekao, ponavljam, uvijek se radujte. Znači ta ideja radosti nije ni zadovoljstvo, kako bi rekao Benedikt, jer radost nije zadovoljstvo. Mi smo malo možda razmaženi ovih zadnjih civilizacijskih zadnjih 50-ak, 100 godina, pogotovo neki dijelovi svijeta, ali pa sve nam je teško. A jako smo razmaženi. Da, i onda sve vidimo u tom nekakvom zadovoljstvu, ali sreća, pa imamo zapravo i siromašan rječnik, kad malo razmišljam, radost, sreća, zadovoljstvo, kao da nam se pomalo iz našeg vokabulara gube važne razlike. Što govori koliko smo mi, baš sam tako razmišljala neki dan, recimo to, mi kažemo ljubav, mi volimo jednako automobil, kućnog ljubimca, partnera, majku, o čem se radi, gdje je to bogatstvo, naš svijet, mentalni krajolik je uvijek vidljiv u našem rječniku. Znači mi imamo samo jednu riječ, žalosno, Da, Židovi su ih imali, odnosno imaju ih puno. Ima ih puno više, ili u grčkom mi poznamo različite nazive. To je samo jedan pokazatelj kako mi, ili kad pokušavamo razlikovati u jeziku što je krepost, što je vrlina, što je čistoća, recimo. Ne znam uopće kako bi sad to objasnila, na koji način, koji su sad, što je čednost, što je sramežljivo, što je... Mi nemamo, mi smo izgubili, znači nestale su ne samo nijanse, nego su nestali ove značajnije razlike među riječima. To govori koliko je devastiran taj naš... Siromašni smo, da. Da, koliko je devastiran naš kraj. Neke druge stvari smo nadogradili, ali ovdje... Živimo u lijepim kućama. Da, tako da, lijepe kuće koje sve je hiperestetizirano, svi moramo biti lijepi, vječno mladi i tako dalje, sve mora biti savršeno, ali ovaj unutarnji krajolik ipak pokazuje neke znake devastacije, ali dobro, mi smo... Kroz ove neke izvore imamo zapravo nepresušne resurse. Imamo ih pravo besplatno, ali uvijek su nam na raspolaganju, možemo ih koristiti. Nude nam se, da. Ja se nadam da smo mi upalili neko malo svjetlo, neki plamenčić svjetla u ovom kasno jesenskoj, zimskoj večeri, pune magluštine i da ne govorimo o svim ovim ostalim nekim tamnim temama koje nas okružuju i da smo zapalili jedno malo svjetlo i s tim ćemo svjetlom i zatvoriti ovaj utkast. Hvala Matija, hvala svima koji nas gledate nas ponovno. Hvala.